Prema anketi koju je provela Digital 2x1 agencija za ispitivanje javnog mijenja, u petoj izbornoj jedinici HDZ osvaja najveći broj mandata. Anketa je obuhvatila šesto ispitanika, provedena je od 2. do 4. travnja. Ova izborna jedinica obuhvaća tri slavonske županije u cijelosti, Vukovarsko-Srijemsku, Brodsko-Posavsku i Požeško-Slavonsku, te istočni dio Sisačko-Moslavačke županije. U Sisačkomoslavačkoj županiji to su gradovi Hrvatska Kostajnica i Novska i općine Donji Kukuruzari, Hrvatska Dubica, Jasenovac, Lipovljani i Major. HDZ je predvođen Marinom Piletićem, uživa potporu 34,1% birača. Domovinski pokret, predvođen Ivanom Penavom, dobiva potporu 20,1% birača, a SDP-ova lista koju nosi Predrag Matić osvoja 19,7% glasova. Koalicija Mosta i Hrvatskih suverenista osvaja 4,5% glasova, ali ne prelazi izborni prag. Neodlučnih birača je oko 9%. Prema navedenom istraživanju, HDZ osvaja šest mandata, a domovinski pokret i SDP po četiri. Kao i u četvrtoj izbornoj jedinici, i ovdje samo tri liste mogu računati na ulazak u Hrvatski sabor. U odnosu na izbore 2020. vidljiv je pad potpore HDZ-u, a rast domovinskog pokreta i SDP-a. U ovome anketnom istraživanju mogućnost statističke pogreške je 3%, a ankete pokazuju trenutačne trendove, stoji u istraživanju agencije Digital 2x1.